Zanimljivom su prizoru 8. rujna 1912. mogli nazočiti Zagrepčani. Ispred svratišta Tri Gavrana u Jurišićevoj ulici, na simboličnom startu automobilske utakmice, okupilo se 9 automobila. Službeni start prve automobilističke utrke u Hrvatskoj usledio je nešto kasnije sa Črnomerca, gdje su automobili puštani svake 3 minute. U svojim kočijama bez konja sjedili su sami aristokrati i gospodarstvenici. Među njima su se isticali barun Hellenbach, predsjednik Hrvatskog automobilističkog kluba osnovanog 1906. godine, budući zagrebački gradonačelnik Vjekoslav Heinzel, te svestrani sportaš i poduzetnik Ferdinand Budicki. Taksa za prijavu iznosila je 25 kruna, a snaga motora, zapremina cilindra kao i drugi tehnički detalji nisu bili određeni ni ograničeni. Većina automobila bila je marke Opel od 18 do 30 konjskih snaga. Grof Milan Kulmer pojavio se u Mercedesu od 28 konjskih snaga. Prva automobilska utrka u Hrvatskoj na stazi dugoj 177 km održana je na relaciji Zagreb, Veternica, Lepoglava, Ivanec, Varaždin, Novi Marof, Zelina, Zagreb. Put do Varaždina bio je naporan. Kod Jalkovca je primjerice bio oštećen most, pa su vozači morali prijeći preko vode, u čemu su uspjeli svi osim jednoga, koji je tu ostao u kvaru. Nakon ručka u varaždinskom Janjetu u 15 sati, natjecatelji su krenuli povratnom dionicom od Varaždina do Zagreba. Cilj je bio nedaleko od Maksimira, zatim su na svečanosti kod Tri Gavrana podijeljene nagrade. Bila je to ocjenska vožnja jer se nije uzimala u obzir samo brzina. Pobjednikom je proglašen Vjekoslav Heinzel, koji je skupio najmanji broj kaznenih bodova. U ljetu 2012. u povodu 100. obljetnice ove utrke pokrenuta je inicijativa za osnivanje Hrvatskog muzeja automobila u Zagrebu.